Sve vas srdačno pozdravljam u ovom domu posvećenom za susret s Gospodinom i jedni s drugima. Želim vam obilje milosti i mira Božjeg od srca i zahvalan sam Bogu što imam tu milost da i danas podijelim iz riječi Božje poruku s vama. I pozivam vas ponizno da pognemo glavu na jednu kratku molitvu. Oče, ti si taj kome pripada sva slava i koji jedini može učiniti da ova poruka dopre do srca svih nas. Tvoj duh to jedino može učiniti, a meni pomozi da nestanem. Smiluj mi se i pomozi meni da nestanem ja i moj ego, a duhom se spusti na nas kao kiša blagoslova i govori radi svoje ljubavi, radi svoje krvi, radi svoje žrtve, radi vječnog života koji nam želiš. Molim te i zahvaljujem ti da na tome što ćeš ti govoriti Duhom Svetim, tamo gdje jesmo trenutno. Za tvoju prisutnost i tvoju riječ u ime Isusovo Oče. Zahvaljujemo. Amen. Amen. Možemo i ovo svjetlo. Gdje je uski put najuži i najslađi? Zaista uzvišen je Gospod, ali gleda na ponizna, a oholicu izdaleka poznaje. I nema stvorenja sakrivena pred njim, naprotiv sve je golo i otkriveno očima onoga komu moramo dati račun. Gdje je uski put najuži i gdje su tjesna vrata najtješnja? Između ostalog, povijest piše mnoge stvari, pa tako je i zabilježila da je visoki dužnosnik kraljevog dvora, William, odlučio posjetiti u Britanskom kraljevstvu jedan poznati zatvor i odlučio je nasamo pojedinačno razgovarati sa svakim zatvorenikom. I nakon u tim razgovorima pojedinačnim sa svakim zatvorenikom, svi zatvorenici su mu rekli u tim razgovorima da su nevini i molili ga da ih oslobodi. Samo jedan je rekao da je kriv, a i on je molio da ga se oslobodi. I tako ovaj William dolazi do fantastične spoznaje da postoji zatvor u Britanskom kraljevstvu gdje su svi nevini. Pazite, zatvor u kojem su svi nevini, samo jedan kriv. I znate što je onda učinio? Onda je rekao upraviteljima zatvora, molim vas, što prije oslobodite ovog krivog da ga ne pokvare ovi nevini. Mi znamo iz Božje riječi i iskustva da je sve golo i otkriveno očima onoga komu moramo dati račun i da Bog gleda na ponizna, a oholicu izdaleka poznaje. Isus je rekao, uđite na uska vrata, jer široka vrata i prostran put vode u propast i mnogo ih je koji idu njim, kao što je rekao brat u molitvi. Kako su, kaže Isus, kako su uska vrata i tjesan put koji vodi u život i malo ih je koji ga nalaze. Gdje je ovaj uski put najuži? I gdje su ova tjesna vrata najtješnja? Što biste rekli kada bi vam se dogodilo da uđete u automobil koji ste palcem zaustavili, stopirajući pored ceste, a potpuno nepoznati vozač vas nakon 3 minute vožnje ozbiljno pita jeste li spremni za svoju smrt? Kako biste reagirali? Vidite, ja sam to doživio. Doduše, ja sam bio taj vozač koji sam upitao nepoznatog autostopera nakon samo nekoliko minuta vožnje je li spreman za svoju smrt. Nemam naviku otimati i ubijati ljude pored ceste, niti ih plašiti prijetnjama smrću, niti ih silovati evanđeljem, ali u ovom posebnom slučaju
Bio sam snažno potaknut Božjim duhom da uputim ovakvo direktno pitanje čovjeku starom otprilike 65 godina koji je išao sa groblja i koji svakog dana svira solo trubu na sahranama. Svakog dana on gleda ljesove u grobnim jamama i sluša ljude koji neutješno plaću za svojim najmilijima, pa sam ga, predstavivši se kao svećenik pastor, pitao je li spreman za svoju smrt. Je li se pomirio s Bogom? Je li se pokajao i odrekao svojih grijeha? Je li svjestan da već sutra ne mora biti među živima, baš kao ni ja? Kakav će stati pred Boga? Izmiren, posvećen i spašen, ili neizmiren, neposvećen i osuđen po svom vlastitom slobodnom izboru na pravednu kaznu i vječno nepostojanje? A ovaj čovjek mi odgovara: je Gospon velečasni, tak mi je rekao, je Gospon velečasni, ali kad vam ja volim ženske noge. Volim gledati žene i njihove više ili manje nepokrivene atribute. I ja sam mu rekao otvoreno: čovječe, imaš 65 godina i prihvatit ćeš radije vječnu propast nego se u svom srcu odreći grijeha tuđih žena i ženskih nogu. I to nogu koje bi mu u većini slučajeva mogle biti unuke. Je, Gospod velečasni, znate, ali kad ja to jako volim. Između ostalog, rekao mi je, hvalio mi se kako je u Slatini bio direktor 7 firmi i svih 7 je propalo. Ali ne za njegovog mandata. Znači, on se hvali, 7 ih je propalo, ali nijedna za mog mandata. Pa naravno, kad si ostavio krš onom sljedećem. Mislio sam si, ali nisam mu rekao. Braće i sestre, svi se nalazimo u tihoj, vrlo tihoj, ali sudbonosnoj opasnosti ukoliko bezbrižno, ležerno i nemarno kršimo Božji savršeni zakon slobode i ljubavi. Zaista uzvišen je Jahve, ali gleda na ponizna, a oholicu izdaleka poznaje i nema stvorenja sakrivena pred njim. Naprotiv, sve je golo i otkriveno očima onoga komu moramo dati račun. Gdje je uski put najuži? I gdje su tjesna vrata najtješnja? Kaže Isus: kako su uska vrata i tjesan put koji vodi u život i malo ih je koji ga nalaze. Znate, ja sam naivno u početku mislio da se široki put odnosi samo na one vani, izvan crkve. Ali sada kroz godine znam i iskustvo mi snažno govori da je jako malo onih unutra u crkvi koji su čitavim srcem spremni ići uskim putem i prolaziti kroz tjesna vrata, pa makar se nebo srušilo, pa makar sikire padale. I ponovno postavljam pitanje: gdje je tjesni put najtješnji i gdje su ova uska vrata najuža? Znate gdje? U našem umu, odnosno u našem srcu. Borba protiv samog sebe najveća je koja se ikad vodila. Odricanje od samoga sebe i podređivanje svega Božoj volji ne ide bez borbe. Gdje je uski put najuži? Kaže Bog preko svoje sluškinje Ellen White da postoje dvije zablude kojih se Božja djeca moraju posebno čuvati. I upravo između ove dvije zablude, uski put može biti najuži i tjesna vrata mogu biti najtješnja. S jedne strane postoji zabluda, pažljivo slušajte, s jedne strane postoji zabluda da se možemo i trebamo spasiti i promijeniti svojom poslušnošću zakonu, svojim dobrim djelima, naporima, svojim izbjegavanjem kušnji i grijeha. To je legalizam, kao što neki od vas znate. Potencijalno izuzetno opasni fanatizam koji vodi u bolesni kriticizam i očajni egoizam i bijedni samopravednizam, odnosno onu oholu samodostatnost
koja spremno upire prstom, optužujući grešnike oko sebe, proglašujući ih liberalnim otpadnicima. To je jedna strana, ali s konja se može past na dvije strane. To znate vi koji ste možda padali. Znam za jednog ovdje koji je pao s konja, za ostale ne znam. Ali s konja se može past s dvije strane. Kad kažem za ovog jednog, mislim doslovno koji je pao s konja, ne mislim u ovom sad metaforičkom prenesenom smislu. S druge strane, postoji zabluda da vjerovanje u Krista oslobađa čovjeka vršenja zakona i da naša djela nemaju nikakvog utjecaja na naše spasenje, budući da samo vjerom dobivamo Kristovu milost. I to je nauka ili teologija ne samo jeftine, nego i jalove milosti. Poslušnost na koju nas Krist poziva nije neko formalno pokoravanje. Nije pokoravanje iz čistog straha da mi ne propadnemo, već je to služba iz ljubavi i duboke zahvalnosti i odnosa povjerenja s Bogom. To nije poslušnost koju mi činimo svojom snagom. Posvećena djela poslušnosti i ljubavi su dar koji mi primamo u svakodnevnoj uskoj zajednici s Kristom. Ponovit ću ovu rečenicu. Posvećena djela poslušnosti i ljubavi su dar koji primamo u svakodnevnoj uskoj zajednici s Kristom. I ako nema takvih djela poslušnosti, zakonu i djela ljubavi, onda imamo problem u našoj svakodnevnoj uskoj zajednici s Kristom. Sve je milost. Sve je milost. I oprost i promjena karaktera. I trenutno opravdanje i cjeloživotno posvećenje. Sve je milost. I vjera u Krista i poslušnost zakonu. Sve je milost i sve je dar. I sve se događa samo u Kristu i s Kristom i u odnosno u našoj svakodnevnoj uskoj zajednici s njim. Samopravednost i samodostatnost, za koju Bog kaže da je najteži grijeh, najteže izlječiv, najopakiji, samodostatnost, ja sam sebi dovoljan. Samopravednost i samodostatnost vladaju na obje strane uskog puta. Na obje strane, i u farizejskom spašavanju našim dobrim djelima poslušnosti, i u teologiji jalove milosti, gdje se zauzima stav, pa šta ima veze, milošću smo spašeni, aleluja. Gdje uski put može biti najuži i gdje tjesna vrata mogu biti najtješnja? S jedne strane, pažljivo slušajte, s jedne strane riječ Božja kaže, ako tvrdimo da grijeha nemamo, sami sebe varamo i u nama nema istine. Tko može reći, očistih srce svoje, oprah se od grijeha svoga? Tko je to ikad u povijesti čovječanstva mogao stati pred ljude i reći, ja sam. Ja sam savršen. Tko? Da. A tko od ostalih ljudi? Ali s druge strane, riječ Božja kaže, tko tvrdi poznajem Boga, a ne vrši njegovih zapovjedi, lažac je i u njemu nema istine. S jedne strane, riječ Božja kaže, milošću ste spašeni, zaista, po vjeri, to ne dolazi od vas, to je dar Božji, to ne dolazi od vaših djela, da se tko ne bi hvastao. Ali riječ Božja kaže, sa strahom i drhtanjem nastojite da postignete svoje spasenje. Jesu li oba ova stiha božanski nadahnuta? Svakako da jesu. Na prvi pogled, površno gledano, ovi tekstovi mogu zvučati i teološki i praktično proturječno. Međutim, nisu. I upravo je tu uski put vrlo uzak. Za neke možda najuži. Upravo na tom području su tjesna vrata za nekog najtješnja. Braća i sestre, mi moramo poštivati ovaj prividni paradoks vjere i prihvatiti kršćanski život u napetosti, koja glasi, već sam spašen, sigurno sam spašen, ali još uvijek nisam u potpunosti spašen i postoji realna opasnost da ne budem spašen.
Već sam otkupljen, sigurno sam otkupljen, ali još uvijek nisam u potpunosti otkupljen. Već sam opravdan, sigurno sam opravdan, ali još uvijek nisam. Već sam opran i posvećen, ali još uvijek nisam. Sve dobro što jesam, jesam milošću Božjom po vjeri u uskoj zajednici s Isusom Kristom. I evo jedan, to je teolog Oskar Kulman izrazio riječima sada već i ne još, a pogledajte stih koji to jasno u Bibliji potvrđuje ovo što vam govorim. Očistite se od starog kvasca, dakle grijeha, da budete novo tijesto, ta već ste beskvasni, ta već ste bezgrešni, jer je žrtvovano naše pashalno janje Krist, kaže Pavao. Vidite ovdje, već jesu spašeni, ali još uvijek nisu. Već jesu opravdani i bezgrešni, ali još uvijek nisu. I pozvani su na očišćenje. Iako već jesu vjerom u Isusu Kristu. Sada već i ne još. Kao što je sigurno da se nitko neće spasiti poslušnošću zakonu, tako je sigurno da ćemo bez poslušnosti zakonu propasti. Rješenje ovog uskog prividnog proturječja je samo u Kristu i našoj svakodnevnoj potpunoj predaji i vjeri. Našoj svakodnevnoj uskoj zajednici s njim. Naša borba u određenom smislu nije borba pobjede nad grijehom ili borba bježanja od grijeha, jer niti ga možete pobijediti, niti možete pobjeći od njega. Naša borba je borba svakodnevnog ispunjavanja Duhom Svetim, vjerom. Naša borba je borba ustrajne fokusiranosti na Krista, a ne na sebe i na bližnje, u smislu kritiziranja sebe i drugih. Ne opijajte se, kaže Božja riječ, ne opijajte se vinima ovog svijeta, već se ispunjavajte Duhom. Ispunjavajte se Duhom, to je poziv apostola Pavla, odnosno Boga. Ispunjavajte se Duhom, jer gdje je Duh Gospodnji, tamo je sloboda. I od legalizma i od jalove milosti. Uprite pogled u začetnika i završitelja naše vjere. Jer on kaže, i to obećanje je sigurno, on kaže, dat ću vam novo srce i nov duh udahnut ću vas da hodite po mojim zakonima ljubavi. Paradoks koji smo mi pozvani poštivati glasi: mi ne možemo ništa dati, ničim kupiti ili zaslužiti svoje spasenje, ali moramo bezuvjetno dati sve. To je paradoks. Ne možeš dati ništa, ničim kupiti, ništa, ali s druge strane moraš bezuvjetno dati sve, kao što je Bog na križu dao sve. I ako ne damo sve, onda smo sramota za tu ljubav. Onda sramotimo tu ljubav. Onda smo lažljivci. Što biste rekli kad bi do vas došao jedan tekst koji nije cijeli, a sigurni ste da je napisan za vas, znači nekakva izjava, SMS recimo s neba. Znate da je poslana s neba, da je nadahnut, da je s neba za tebe SMS, ali nije cijeli, on ima tri točke. I počinje ovako. Nema točke o kojoj bi trebalo ozbiljnije razmišljati, češće je ponavljati i čvršće utvrditi u svačijem umu. Znači, znate da je sad ovo početak jedne rečenice, jedne izjave. A počinje ovako. Ali nemate još drugi dio rečenice. Ali ja vas pitam sad, što... Dakle, ovdje se radi o nekakvom predmetu, nekoj točki, nekakvom nečem što je vezano uz nas. I što možemo do sad iz ove izjave, ovo je inače nadahnuti citat Ellen White. Što možemo do sad iz ovoga, što možemo zaključiti iz ovog početka? Ajde, dajte mi, što vidite do sad? Ova izjava nije dovršena, ali što nam je do sad jasno? Ajmo jedan po jedan, prosti. Ovo je nešto presudno. Ok, znači da se to radi, možemo reći da se radi o najvažnijoj točki. Ako iz ovoga do sad, je li tako?
Ja mislim da možemo, nema točke o kojoj bi trebalo ozbiljnije razmišljati, češće je ponavljati, čvršće utvrditi u svačem umu. Dakle, radi se o najvažnijoj točki. Što je još bilo? Reci. Ok, da smo pozvani, dakle, razmišljati. Znate što još? Ima još da vam pada nešto? Što još vidimo do sad iz ove izjave? Da je to najvažnija točka? Da li se možete složiti sa mnom da se u isto vrijeme radi o najslabijoj točki? Iz ovog do sad rečeno. Ja mislim da se možemo složiti. Da je to najvažnija točka i da je to najslabija. Očito je najslabija točka. Ako nema točke o kojoj bi trebalo ozbiljnije razmišljati, znači to je jedna slaba točka. Ali najvažnija. I znate što još vidimo iz ove izjave do sad? Vidimo da se ona odnosi na svačiji um. Znači, nemam samo ja. Nije to samo nešto gdje sam ja najslabiji. Nego, pazite, ovo je prilično hrabra izjava. Ovako početi rečenicu. Morate to jako dobro znati o čemu govorite i imati izuzetan autoritet iza sebe da bi ovako počeli rečenicu. Općenito o ljudskom rodu. Znači, morate imati ogroman autoritet da bi vaša izjava počela ovako. Morate imati za sebe autoritet neko koji poznaje biblijsku psihologiju čovjeka jako dobro. Znači, to je najvažnija točka, najslabija u svačijem umu. I znate što bi se ja usudio još reći na osnovu ovog što sam ovdje pročitao u prvom dijelu rečenice? Ako je to najvažnija i najslabija točka u svačijem umu, onda će Sotona upravo tu najčešće i najžešće napadati i djelovati. Jer ako itko ima 100 doktorata iz psihologije čovjeka, onda je to Sotona. Znači, on zna jako dobro što je najvažnije i gdje smo najslabiji i zna da tu prolazi kod svih. Idemo sad vidjeti ovu izjavu u cijelosti. Ona je ljekovita. Nema točke o kojoj bi trebalo ozbiljnije razmišljati, češće je ponavljati, čvršće utvrditi u svačijem umu, nego da pali čovjek ne može steći nikakve zasluge svojim najboljim dobrim djelima. Spasenje se dobiva samo vjerom u Isusa Krista. Svi smo, i sad pogledajte u knjizi Put Kristu, vrlo kratku rečenicu. Duh samoopravdanja, legalizma, potječe od oca laži i javlja se u svim Adamovim sinovima i kćerima. Svim. Dakle, netko od nas u životu može, kad se usporedimo zajedno, može netko je biti slab na kocku, neko na ženske noge, neko može biti slab na alkohol, neko na duhan. Tu smo različiti, ali ovdje nismo različiti. Svi imamo u sebi izuzetan kapacitet i vrlo smo kreativni kad se trebamo opravdati. I to smo naslijedili još od naše pramajke i praoca. Jer prvo što su napravili su pokrili se smokvinim lišćem. I prvo što su napravili, rekli su: nisam ja, ona me je, a ona nije, zmija me je, a ti si kriv jer si zmiju stavio i ženu si stavio. Znači, samo ne ja, samo ne moj ego da je, moj ego se diže, a svi su drugi krivi. I tu je, i zato se Sotona naziva tužiteljem braće. Jeste vidjeli tu u Otkrivenju? Njegovo ime je tužitelj braće. To sam baš rekao nedavno, prošle subote na prilazu, da je u Zagrebu jedan kvart dobio ime po Sotoni, po neprijatelju. Jedan kvart u Zagrebu dobio po njemu ime. Znate koji kvart? Črnomerec. Onaj koji crno mjeri, znate, onaj koji će izmjeriti u tebi sve što je crno. Onaj koji tužitelj braće. Črnomerec. Znate, ali pazite, mi se isto moramo paziti. Mi isto smo skloni u drugome tražiti crno. Nemojte biti črnomerci, to sam rekao i braći na prilazu prošli. Nemojte biti črnomerci, jer to nije naš posao, nego neprijateljev. On je tužitelj braće, on će spremno prstom ukazivati na naše padove, slabosti i mane.
Evo još dva ljekovita citata. Kaže ovako, Bog preko svoje sluškinje, divna je i sama pomisao da nam se Kristova pravednost ne pripisuje zbog nekih naših zasluga, nego kao potpuno nezasluženi Božji dar. Neprijatelj Boga i ljudi ne želi da se ova istina jasno ističe, jer zna da će, ukoliko ljudi ovo u potpunosti prihvate, njegova moć biti slomljena. Vidite šta se događa u uskoj zajednici svakodnevnoj s Kristom. Lomi se moć Sotone u vjeri u njegove zasluge. U druženju s njim, u ispunjavanju Duhom Svetim, lomi se moć Sotone. I divna je pomisao da nema tu naših zasluga. Već je to spasenje je nezaslužen dar. I još jedan citat kaže... Sotona se smišljeno zalaže, smišljeno, organizirano radi, kao organizirani kriminalac, da u dušama vjernika potkopa vjeru u Krista, kao u njihovu jedinu nadu, jer je Kristova krv koja čisti od svih grijeha djelotvorna samo kod onih koji vjeruju u njezine zasluge i koji se pred Ocem pozivaju na nju. Črnomerec. I sad ću ponoviti nešto, četiri rečenice iz jedne moje prošle propovjedi. Ako je žrtva, pratite ovu logiku ponovo, molim vas, ako je žrtva prinesena za naše spasenje beskrajno velika, a jest, onda je prokleta jama u koju smo upali beskrajno duboka, i jest. Ako je jama našeg problema grijeha beskrajno duboka, onda je naša nemoć da se sami spasimo i promijenimo beskrajno velika. Ako je naša bespomoćnost beskrajno velika, onda spasenje mora biti beskonačno nezaslužen poklon Božje ljubavi, Božje milosti. Međutim, ovdje ima jednu stvar koju moramo opet ponoviti. Ovo besplatno spasenje uključuje dvije stvari. I radi te dvije stvari je Isus došao na ovaj svijet. Oprost i promjenu. Obnovu Božjeg lika u čovjeku. Radi te dvije stvari je Isus došao. Radi potpunosti izmiri, oprosti, pokrije sve, plati, isplati sve do kraja i više ako treba. Totalno oprosti, cijeli naš život. To je prva stvar, a druga stvar je da nas promijeni i obnovi u Božji lik iznova. To je to besplatno spasenje. I oboje je milost, oboje je dar kroz svakodnevnu usku zajednicu s Kristom. Jel ima profesora povijesti ovdje kakvih slučajno? Ili samo ovih kojima je povijest hobi? Vjerujem da znate ko je ovaj s lijeve. S obzirom da je ovo 1812. Ko je ovaj lijevo, mladić? Napoleon, da, da. Vjerujem da ne znate ko je ovaj s desne. A ja ću vam reći malo kasnije. A gore se baš i ne vidi najbolje. A što vidite na gornjoj fotografiji? Slici. Nije fotografija. Požar. Znate koji to grad 1812. gori? Ne. Nije Napoleon stigao do Chicaga. Moskva. Napoleon nije uspio osvojiti Rusiju. Čak mu nije uspjelo niti prezimiti u Moskvi, s obzirom da je čitav grad progutao požar. Čitav grad. Ja ne znam, tad su još bilo jako puno drvene građe u gradovima, pa je to bila, ja si ne mogu zamisliti da danas cijeli Zagreb proguta požar, šta bi to bilo. Ali Moskvu i nekad, i London se, to se događalo s Londonom i Moskvom, ima tih gradova ogromnih koji su tad bili građe, puno je bilo drvene građe, i to cijeli grad gori. Zamislite cijeli Zagreb da gori u požaru. Uglavnom, on nije uspio, Napoleon, dakle, niti osvojiti Rusiju, niti prezimiti u Moskvi, i bio je prisiljen na povlačenje i bježanje kroz velika područja snijega. Jer su mu Rusi bili za petama. I kažu povijesni izvještaji da je njegova vojska
proživljavala neopisive patnje u toj bijeloj ledenoj pustinji. Znači, to vam je ledeni dio pakla. Onaj ledeni dio pakla. Među Napoleonovom vojskom bili su između ostalog Talijani, Poljaci i Nijemci. Međutim, to nije bio njihov rat. Oni su bili prisiljeni od strane Napoleona i Francuza. Oni su bili prisiljeni se boriti za Napoleona. 1000 njemačkih vojnika pod zapovjedništvom kneza Emiliusa. To vam je dakle ovaj mladić s desne strane. Knez Emilius. 1000 njemačkih vojnika pod zapovjedništvom kneza Emiliusa pokušalo je na konjima probiti se kroz surovu zimu i stići u svoju zemlju, bježeći od Rusa i hladnoće u sigurnost svog doma. Kretali su se sporo, vrlo često protiv vjetrova koji su im nosili snijeg u lice. Bila je to hrabra i izdržljiva vojska, ali klima je bila nemilosrdna. Najgladniji ne smije razmišljati o hrani, najumorniji ne smije zaspat niti stat, jer bi to bila sigurna smrt. Znači, ne možeš stat. Nemaš gdje stat. Možeš stat i smrznut se. Nemaš jela, nemaš, a nepregledno područje. Niti konj, niti čovjek ne smiju se odmoriti. Duga mračna noć koja ne prestaje, spasonosna zora se ne rađa, klima odnosi svoje žrtve, ta nemilosrdna klima, i ubija njemačku vojsku jednog po jednog. A knez Emilius samo gleda naprijed i ne stiže uopće brojati gubitke, ne želi brojati gubitke u ljudstvu. Ukočenih, probajte ih zamisliti, onako ukočenih udova, od hladnoće i bolova, stisnuti, nagnuti na svojim sedlima prema napred. Istinita priča, zaustavljaju se pored neke spaljene kolibe, pokrivene snijegom, i tada zapovjednik Emilius shvaća da je od 1000 njegovih najčvršćih vojnika, najhrabrijih, na životu još samo 10. Samo 10. Pred njihovim iscrpljenim očima pojavljuju se slike onih koji ih s ljubavlju doma čekaju da se vrate. Slike nasmiješenih roditelja, žena, djece, obitelji, susjedi, prijatelji, zavičaj, djetinstvo, sve im se polako miješa u glavi i oni sanjaju o svojim ljubavima, sanjaju o životu, o toplini zagrljaja. A knez Emilius je svjestan da im je došao kraj. Tu su sišli s konja i on njima smireno i čvrsto izgovara riječi i kaže ovako: draga braćo, najbolje će biti da sada s potpunom vjerom u nebesa zadnji put predamo svoja tijela odmoru. Ako smo s vjerom podnosili ovaj život napora i patnji, gdje god da se probudimo, u ime Isusa Krista nećemo uzalud zaspati. Neki su samo klimnuli glavom, drugi su možda koju riječ progovorili. Blijedi, ukočeni od bolova, legli su jedan pored drugog u toj kolibi bez vrata. A zapovjedniku Emiliusu smrt se činila kao da dolazi obučena u haljini satkanoj od mješavine šarolikih snova. Znate, čovjeku se već priviđa. Zadnje što je vidio u mašti pred svojim očima bila su dva osmijeha. Osmijeh njegove majke i njegove žene. Osim velike boli u smrznutim udovima, osjetio je da se hladan zrak sve više zgušnjava i da ga polako i sigurno usisava tama smrti. Noć prolazi, vrijeme odmiče, a knez Emilius se polako budi i osjeća da mu se vratila snaga i da mu je toplo i da su mu misli ponovo bistre i nije mu jasno što se događa, kako to da je još uvijek živ.
I kako je u prostoriji bilo sve više jutarnjeg svjetla, on podiže malo glavu sa tla i uviđa da je pokriven hrpom odjeće koja naravno nije njegova. I onda podiže još malo glavu da bi ugledao svojih 10 mrtvih vojnika bez odjeće u donjem rublju. Kako su svojim tijelima zatvorili uska vrata kolibe kroz koju je puhao hladan zrak. Ne samo da su se skinuli i pokrili ga da preživi, nego su i tijelima zatvorili ta vrata da ne puše hladan zrak po njemu. Goli, smrznuti i mrtvi, poručili su mu zadnji put koliko ga vole i što je žrtva iz ljubavi i vjera. Možete misliti kako se on osjećao. A njemu se snaga vratila, mistri, bistre. Zgrio se. I odlučio je, onda je odlučio pod svaku cijenu preživjeti kako bi mogao svijetu ispričati što je njegovih 10 vojnika učinilo za njega. Najprije i onih 990, ali i ovih 10 posebno. I uz Božju pomoć preživio je. I ovo junačko djelo nije palo u zaborav. Niti će ikad pasti. Razumio je da je to ljubav s križa Golgote. Razumio je da je to ona ljubav koja za tobom ide. Da je to ona ljubav koja se tiče tebe i Boga. Tebe pojedinačno, svakog od nas. Mi smo taj smrznuti knez Emilius koji samo što nije izdahnuo. Mi smo ti. A Krist je taj koji nas pokriva. I sebe žrtvuje da bi nas pokriva. To je ljubav. To je ljubav koja je njemu nesebično poklonila život. Ja sam već ovdje govorio o tome da je beskrajno poniženje za Boga da postane čovjekom. To sam rekao u jednoj svojoj propovjedi, doslovno tim riječima. Da je beskrajno poniženje za Boga da postane anđelom ili čovjekom, to je beskrajno. Međutim, Božja riječ kaže, i to sam rekao, da on ne da je postao čovjek, nego kaže biblijski tekst da mu je lice bilo toliko iznakaženo od boli da on više nije naličio ni na čovjeka. I da u psalmu 22. piše, Krist za sebe kaže, ja sam crv, a ne čovjek. Zgazili ste me svojim grijesima. Dopustio sam ja kao Bog da me zgazite. Ja sam crv, a ne čovjek, ruglo ljudi i naroda prezir. Isto tako govorili smo zašto, i to ćemo ponoviti s biblijskim stihom, zašto je Krist svoju muku nazvao krštenjem, baptizo, uranjanjem. Zašto je on svoju muku nazvao uranjanjem? I tad smo govorili i postavio sam vam pitanje, gdje je on to bio uronjen? Kad on kaže, ja još moram krstit se, valja mi se još krstiti. Promatrajući svoju muku, kaže, još se moram krstiti. Gdje je on to bio uronjen? Baptizo je, krštenje. Gdje je on to bio uronjen? I ponovit ćemo odgovor iz te propovjedi, ponovit ćemo. Gdje je on to bio uronjen? Biblijski tekst kaže, što se tiče kukavica, otpadnika, odurnih stvorenja, ubojica, bludnika, vračara, idolopoklonika i svih lažaca, njihova je sudbina u jezeru koje gori ognjem i sumporom. To je druga smrt. On je bio na križu u Getsemanskom vrtu uronjen u to jezero umjesto nas. Kaže biblijski tekst da se on ubrojio među zločince. Postao je utjelovljenje svih zločinaca ovog svijeta. I onda otišao do dna tog pakla, dolje do dna, umjesto tebe i mene. Otišao dolje do dna i tamo mu se srce raspuklo. Da ja i ti ne bi tamo završili. I znate što? To je tvoja i moja jedina nada. Mi drugu nemamo. Tu ljubav, ako nemamo tu ljubav na našoj strani, ako mi nismo na njezinoj strani,
mi nemamo ništa. Mi imamo samo jednu agoniju koja će se još par sekundi na ovoj zemlji produljivati i onda ćemo završiti. Po svom vlastitom izboru u propasti. To je naša jedina nada. I s tom ljubavi imamo i više nego što nam je potrebno za svu vječnost. Bez nje nemamo ništa. Ovaj čovjek zove se Frederik Lehmann. I on je 1917. godine napisao stihove kršćanske himne koja nosi naslov Love of God, ljubav Božja. A on je te stihove napisao inspiriran jednom drugom pjesmom koja je napisana točno 900 godina prije. I napisao je Meir ben Isaac Nehorai, židov vođa crkvenog zbora u sinagogi u Wormsu u Njemačkoj. I ja ću privest kraju s ovom, s nečim što je vezano uz ovu pjesmu. Znate, treća kitica ove pjesme, danas ćete čuti treću kiticu ove pjesme, ona je nađena u Njemačkoj, napisana na zidu umobolnice, u psihijatrije, u sobi jednog pacijenta na zidu. I nađena je na tom zidu nakon smrti tog pacijenta, kad su micali namještaj. I stihovi su vrlo jednostavni. Ali znate, ja sam morao do sad, do svoje godine, sad opet nije ni važno koliko imam godina, ali sam morao jako puno toga i zbog studiranja i već 20 godina se intenzivno bavim čitanjem, svakak, stvarno. I nisam uspio naći bolji pokušaj da se ta ljubav Kristova, veličina te ljubavi Kristove, barem pokuša izraziti. Mi je ne možemo ni shvatiti, niti malo grebamo po površini. Ali nisam našao jednostavnije i ljepše i dublje stihove od ove treće kitice, koju ću sad podijeliti s vama. Nešto meni, za mene, nadahnuto, genijalno i govori o nečemu što jednog dana kad stanemo milošću Božjom u Božjem kraljevstvu na Božju stranu, što ćemo reći, aha, to je sad otprilike shvaćam šta je pjesnik htio reći. Ja vas molim da svoju maštu zaista, koliko god da je zahtjeva jednostavne slike, znači mašta naša zahtjeva jednostavne slike, ali uživite se. Uživite se u svaki, znači samo treću kiticu nije puno, jedan slajd, ali probajte se uživjeti, probajte razmisliti, probajte se stopiti s ovime. Kaže ovako. Kada bismo sva mora ispunili tintom i kada bi čitavo nebo bilo papir, i kada bi pera za pisanje bilo toliko koliko ima vlati trave na čitavoj planeti, i kada bi svi ljudi po svojoj profesiji bili književnici i pjesnici, u svom nastojanju da obuhvate i opišu ljubav Božju, isušili bi oceane od tinte i ne bi uspjeli, jer bi im papir bio premali, iako se prostire od neba do neba. To je pokušaj, za mene, jednostavan, ali genijalan pokušaj da se ukaže na tu ljubav koja na križu odlazi u dno, u dubine pakla umjesto tebe i mene, da bi tamo umrla. Ajmo još jedno, molim vas, meni za ljubav. Kada bismo sva mora ispunili tintom, pazite, sve oceane, i kada bi čitavo nebo bilo papir, čitavo nebo, šta je to, ne postoji čitavo nebo, i kada bi pera za pisanje bilo toliko koliko ima vlati trave na čitavoj planeti, i kada bi svi ljudi po svojoj profesiji bili književnici i pjesnici, u svom nastojanju da obuhvate i opišu ljubav Božju, i sušili bi oceane od tinte i ne bi uspjeli, jer bi im papir bio premali, iako se prostire od neba do neba. Umjetnost je puno bliža od znanosti kad govorimo o veličini Božje ljubavi. Jer ovo je umjetnost.
Ona je puno bliže u tome da nas približi. Da nas približi veličine Božje ljubavi. I znate što su rekli? Završamo kroz 2-3 minute. Znate što su rekli stručnjaci koji su ovo našli, koji su se bavili s tim što se dogodilo? A to je nađeno, dakle, u psihijatriji, jednoj bolnici psihijatriji, u nekom Vrapču tamo u Njemačkoj, na zidu je nađeno. I znate što su rekla, što je rekla struka? Što su rekli psihijatri? Znate što su rekli? Rekli su, svi su se složili, da je ovaj čovjek u umobolnici napisao ove stihove na zid u trenucima zdravog razuma. Trenucima zdravog razuma. A ja bih se usudio reći da je napisao ovo na zid u trenucima nadahnuća Duhom Svetim. I ja znam da i u takvim ustanovama postoje ljudi koji su puno bliže Bogu nego mnogi od nas koji slobodno hodamo ovim gradom. Ali to je jedna druga tema. Bog zna ko su njegovi. Ali ovo je na zid napisano vođen Duhom Svetim, poruka cijeloj ustanovi i svima nama. Zaista uzvišen je Gospod, ali gleda na ponizna. A oholicu izdaleka poznaje. I nema stvorenja sakrivena pred njim, naprotiv, sve je golo i otkriveno očima onoga komu moramo dati račun. Gdje je uski put najuži? I gdje su tjesna vrata najtješnja? Pozvani smo, i s tim ću završiti, s tim i sa jednim biblijskim stihom, pozvani smo, i ja vas danas preklinjem, sebe prvog i vas, pozvani smo na borbu ustrajne fokusiranosti i svakodnevne uske zajednice s Kristom. Ne opijajte se vinima ovog svijeta, već se ispunjavajte duhom, jer gdje je duh gospodnji, tamo je sloboda. Kaže Isus, ostanite u meni i ja ću ostati u vama. Uprite pogled u začetnika i završitelja vjere, jer obećanje glasi, i ako se to ne dogodi, ispunjenje ovog obećanja, onda smo fulali totalno život, a obećanje glasi, dat ću vam novo srce i nov duh udahnut ću u vas da hodite po mojim zakonima. To je cilj spasenja. Oprost i promjena. I neka nam Bog pomogne. Jer tama je sve gušća. Neprijatelj je sve, neprijatelji mišići su sve jači i jači, jer ima jako puno trenira. Jako puno trenira, njegove mišice su došle do vrhunca. Tama je sve gušća. Nama treba uska zajednica s Kristom, nama treba vjera. Prava, biblijska vjera. Neformalna. Trla baba lan da joj prođe dan. Ne to, nego prava vjera. Duh Sveti, gdje je duh gospodnji, tamo je sloboda. Ne opijajte se raznim stvarima ovog svijeta, već se ispunjavajte duhom. Jer Isus kaže, kad se vratim, hoću li naći vjere na zemlji? Isus kaže, uska su vrata i malo ih je koji ulaze u život. I neka nam Bog pomogne i vama, svakom ovdje pojedinačno, da imamo tu usku zajednicu, da imamo tu vjeru, da se ispunjavamo duhom i da u konačnici budemo pobjednici. I ne zaboravite kolika ljubav je na vašoj strani. Kolika ljubav je na našoj strani. Ne zaboravite Emiliusa, pokrivenog, toplog, bistrih misli. Nekoga je spasio. Netko se žrtvovao i spasio ga. Kao i tebe i mene. Nek nam Bog pomogne. Neka nam Bog pomogne da imamo tog duha. Da budemo pravi, autentični. Kristovi. Amen. Pomolimo se. Kralju svemira, beskrajna ljubavi, nek ti je hvala i slava za to što nas ti pokrivaš, za tvoj oprost koji danas ovdje na ovom mjestu nudiš iskrenim srcima, poniznima, raskajanima, za to što si ovdje, što prolaziš i grliš svakog od nas. Kriste, hvala ti za tvoju vjernost, što si ovdje svojim duhom natapaš
Dotičeš srca, rasterećuješ, iznova rasterećuješ i pozivaš k sebi, dođite k meni svi umorni, opterećeni, natovareni, pretovareni, razbijeni, sebični, jadni, bijedni, dođite k meni svi kakvi goda jeste, to je tvoj poziv danas, Isus. Dođite k meni, ja sam vrata, kažeš ti. I ovdje na ovom mjestu spuštaš, radi svoje velike ljubavi i milosti spuštaš blagoslov na nas, jer nas beskreno ljubiš i mi se čudimo o tome da nas još uvijek ljubiš i da je tvoja milost još uvijek svježa. Hvala ti što si ovdje, što si nas okupio, što kroz svoju riječ ti progovaraš. Hvala ti za ljubav tvoju, za tvoju krv koja nas čisti i za snagu koju želiš dati svakom od nas da idemo ovim uskim putem, jedinim pravim, poštenim, čestitim, slavnim putem, blagoslovljenim putem, veličanstvenim putem, trnovitim putem. Hvala ti što si spreman danas ovdje našim otvorenim srcima dati novu snagu, svježu milost, novu utjehu, novi opros, novu okrijepu. Hvala ti što si ovdje. Neizmjerno ti hvala što se tvoji blagoslovi izljevaju i što želiš da mi budemo blagoslov onima izvan ovih zidova. Hvala ti što blagoslivaš svako dijete ovdje, najmanjeg, svaku odraslu, najzrelijeg, najsjede kose ovdje, što blagoslivljaš, tješiš, grliš, podižeš i uvjeravaš u svoju ljubav i to da je dan tvog dolaska jako, jako blizu. Hvala ti što se duh tvoj izljeva i što milošću tvojom će djelo kroz tvoju vidljivu i nevidljivu crkvu, djelo će biti dovršeno. Hvala ti za tu silu duha. Hvala ti za ovo novo i svježe krštenje tvojom prisutnošću i duhom. U ime Isusovo, amen.